Isus ozdravljenjima koja čini želi istaknuti glavno značenje čuda. Tijelesno ozdravljenje ima za cilj ozdravljenje srca. Naveo je Sveti Otac prilikom molitve anđelskog pozdravljenja na trgu Svetog Petra te nastavio poticaj iz Evanđelja u kojem se govori o Isusovom ozdraviteljskom djelovanju. Vrijedi za svakog vjernika. Jednom oslobođeni od okova zlate, ponovnog obnavljanja snaga po Isusovom djelovanju, trebamo slijediti primjer Petrove punice koja je odmah nakon što je bilo bila ozdravljena, posluživala gospodina i druge goste. Ovdje evanđelis Marko ističe odnos Isusovog čudotvornog djelovanja i buđenja vjere kod osoba koje je susreće. Isusov dan u Kafarnaumu završava sa scenom gdje ljudi iz cijelog grada donošahu pred vrata kuće gdje je boravio bolesnike. Mnoštvo koje je bilo obilježeno fizičkim patnjama i duhovnim nevoljama stvara, možemo tako reći, životno okruženje u kojem se ostvaruje Isusovo poslanje, koje se sastoji od riječi i gesta koje ozdravljaju i tješe. Papa je naveo vrlo izražajnu povezanost patnje i ozdravljenja, navodeći da patnja, poteškoće i problemi izmučenog čovječanstva usmjerene prema Isusu bivaju osnažena, oslobođena i obnovljena. Rano ujutro, još za mraka, Isus izađe i povuče se na samotno mjesto, te moljaše. Na taj način Isus svoju osobu i vlastito poslanje lišava triumfalističke vizije koja krivo tumači smisao čuda i karizmatske moći koju ima Isus. Čuda su znakovi koji pozivaju na odgovor vjere znakovi koji su uvijek popraćeni riječima. Ti znakovi i riječi zajedno, nadalje rekao Papa, po božanskoj snazi i Kristovoj milosti potiču vjeru i obraćenje. Završetak ovog odlomka Evanđelja govori nam o tome kako učenici želeći dovesti Isusa natrag u grad dobivaju odgovor od njega. Hajdemo drugamo u obližnja mjesta da i ondje propovjedamo. Ta zato sam došao. To je bio put Sina Božjega i to će biti put njegovih učenika. Ulica. Ulica kao mjesto navještaja radosne vijesti stavlja poslanje crkve pod znak hoda, kretanja, a nikada statičnosti. Nakon molitve Angelusa, Papa Franjo podsjetio je na Međunarodni dan života koji se slavi 4. veljače, te je potaknuo sve ljude da se više zalažu za život. Nalazeći se pred tragičnim situacijama uzrokovanim brojnim sukobima diljem svijeta, Papa je pozvao, kako je sam naglasio, svu braću i sestre, ne samo kršćane i katolike, da se pridruže posebnom danu. Naime, Papa je pozvao sve na poseban dan molitve i posta za mir 23. veljače ove godine, petak u prvom korizmenom tjednu. Molit ćemo za sve narode u kojima se odvijaju ratni sukovi, napose za Demokratsku republiku Kongo i Južni Sudan. Naš Otac Nebeski uvijek sluša molitve svoje djece koja u boli i tjeskobi k njemu vapiju, jer on liječi one čija su srca skršena i povija rane njihove. Upućujem svima istinski apel kako bi svi čuli ovaj vapaj, te se svatko pred svojom savješću upita što ja mogu učiniti za mir. Zasigurno možemo moliti, ali ne samo to. Svatko može konkretno reći ne nasilju, svatko u svoje domeni.